Na ovim je papirima zapisana vremenska prognoza za cijelu 2012. godinu. Od blagdana Svete Lucije 13. prosinca, 71-godišnja Lenka Vidošić iz Bocanjevaca 12 je dana marljivo pratila i bilježila kakvo je bilo vrijeme. Tako to nalaže običaj Lucijinog kalendara poznatog i kao brojanje Svete Lucije. Svaki dan označava jedan mjesec u godini, a praćanjem vremenskih prilika i temperature u tih 12 dana stvara se prognoza za sljedeću godinu. Drugi dan, 14.12.2011. to je veljača. Jutro je bilo maglovito sa istočnim vjetrom. Slabo, mraza, magla koja se je zadržala cijeli dan. Poslije podne hladno, negdje juče je, poslije podne je sunčano opet bilo. Treći dan, ožujak. Jutro toplo bez oborina. Slabo, oblačno, poslije podne nagla došla promjena. Zapisala je tako Lenka u svoj Lucijin kalendar kakvo nas vrijeme čeka u veljači ožujku. Kako tuka piše, tako će vam biti. Sada ako je ujutro bilo kiše i stalo, znači taj će mjesec biti pol mjeseca kišovito. A ako je bilo sunčano ili toplo, to će biti opet pol mjeseca toplo. A snijega nema? Snijega nema sada. Ljeto iza nas obilježila je suša. U Lucijinom kalendaru stoji da je 7. dana brojanja pao snijeg. Kakav će nam onda biti srpanj? To će biti velika kiša i to će biti kao nevreme koka će biti neka oluja. Znači da. Kišovito će biti srpanj, da, eto to je. Ali najviše će nam biti teže u 5. mjesecu kad bude trebalo sijati kukuruza i to, jer će biti pola mjeseca kišovito, a pola će biti toplo. I to će jako biti teško. Kolovoz će, kaže Lenka, biti lijep, bez padalina, a jesen će više sličiti ljetnom vremenu. Zima, kao i ova, neće donijeti snijega. Tako barem stoji u Lucijinom kalendaru, čija je tradicija toliko duga da se ne zna njen početak. Običaj je to koji se prenosio s koljena na koljeno. Ja sam imala dedu, bio star preko 80 godina, i to je on naučio pisati svoje sinove i moj tri sina, moj tata ili dva strica, i to su oni pisali. A ja sam ti ko dete to tela čitati, mislim i batina dobila, nisam tela, znala napisati ni slova ni ništa. I onda je kad sam već ono krenila u 5. razred, jer samo je bila petovnica, mi dalje nismo išli u školu. I onda je to sam ja pisala par godina. Lucijin kalendar pisali su uglavnom poljoprivrednici kako bi znali planirati radove na zemlji. A to su vala pratili kako će biti da se može sijati, da se može raditi, da se može sve i kad u 7. mjesecu tam žetva i to da se može bolje požeti. I bez računala i modernih tehnologija ljudi su pratili i predviđali kako će biti vrijeme. Ljudi kažu, tvrde Lenka, da je prognoza bila točna. Vidjet ćemo koliko je Lucijin kalendar za ovu godinu bio u pravu.